Iva Obran prošle godine nastupila u finalu, no tada je ostala na korak do zlata. Jako sam zadovoljna, ovo mi je prvi naslov seniorske prvakinje Hrvatske. Promijenila sam nedavno i kategoriju. Iva se uoči nastupa u Zagrebu nadala zlatu, ali do prvog mjesta je trebalo upisati tri pobjede. Imala sam tri borbe. Prvu borbu, četvrtfinale, Hana Tomas Kosjer, judo klub Lika Zagreb. Onda polufinale sam imala sa dosta dobrom protivnicom iz Kaštela, Katarinom Krišto, i kad sam dobila tu borbu, znala sam da mogu biti prva. I u finalu sa dosta iskusnijom seniorkom Vesnom Belić, također judo klub Lika Zagreb, iako je borba išla u golden score, odnosno produžetak, zlatni bod, mislim da sam bila dominantnija tijekom cijele borbe. S obzirom na dosadašnje rezultate, trener nije očekivao ništa manje od zlatne medalje. Zadovoljan sam njezinim nastupom, mogu reći da sam čak i očekivao zlatnu medalju, ali opet trebalo je sve to potvrditi na Strunjači. Pokazala je siguran nastup i dominantno je pobijedila sve tri borbe i uzela naslov prvakinje Hrvatske. U Zivu u Zagrebu je nastupio i Dragan Oberan, koji je nastupio u juniorskoj konkurenciji. On je tek prva godina juniora, on je išao na ovo natjecanje da bi skupljao iskustvo. Nažalost, imao je samo jednu borbu i to je imao županijskog rivala iz judo kluba Uranage, Leona Konjevoda. Izgubio borbu, bila je tjesna borba, ali na kraju je odlučen i pobjedio, a to je ovog puta bio Konjevod, i tako je Drago se mora zadovoljiti samo sa jednom borbom. Ivu za tri tjedna očekuje nastup na Europskom seniorskom kupu u Švicarskoj. Ja sam još uvijek juniorka, to je seniorski europski kup. Nadam se dobrim borbama, dobrom plasmanu, nekoj medalji, vidit ćemo. S obzirom na dosadašnje rezultate, nema sumnje da će mladoj župki ovo biti samo jedna u nizu zlatnih medalja u seniorskoj konkurenciji.